Svečano su u Zagrebu održani dani ukrajinske kulture. Tim povodom popričali smo sa Slavkom Burdom, predsjednikom Ukrajinskog kulturno-prosvjetnog društva Kobzar Zagreb, koji nam je otkrio detalje višednevnog obilježavanja. Kod nas u Hrvatskoj smo ovdje u Zagrebu već tradicionalno ovdje u Ukrajinskoj ulici i susjednom turističko-ugostiteljskom učilištu održali dane ukrajinske kulture. Ne samo tu, nego i u našoj crkvi na Gornjem gradu, znači na par mjesta ovdje u Zagrebu, u Hrvatskoj. A počeli smo sa prezentacijom 7. knjige, to je antologija Ukrajinci Hrvatske, koje rade autori i iz Hrvatske i iz Ukrajine i iz drugih zemalja na jednom zajedničkom projektu i pišu o Ukrajincima koji su živjeli u Hrvatskoj u jednom razdoblju od 120 godina od kad smo doselili na ove prostore za vrijeme Austro-Ugarske. Nakon toga položeni su vijenci ispred spomenika Tarasa Ševčenka, gdje je održan i prigodan program, te su se čitali njegovi tekstovi. Birano je bilo sve to iz razloga što znamo da je rat u Ukrajini i znamo kakav značaj ima Taras Ševčenko kao čovjek koji je ima veliki genijalni pjesnik, slikar bio i imao je utjecaj na buđenje ukrajinskog naroda i od oslobađanja od tog carizma i tog ropstva u carskoj Rusiji. On je sam bio kmet koliko se poznaje i na kraju kako on sad djeluje u ovo vrijeme kad je veliki dio Ukrajine okupiran od strane ruskog agresora, kako djeluje na ljude, kako daje taj duh. Nekada se mislilo da sve znamo o Ševčenku, međutim Ševčenko uvijek se još saznaje i a ima ogroman doprinos i prema našim braniteljima i prema našem narodu i on praktično objedinjuje cijeli ukrajinski narod. Potom je održano predavanje o genocidu Moskve nad Ukrajincima kroz 3 stoljeća, sve do oslobađanja zemlje i dolaska neovisnosti. Predavanje je bilo posjećeno i bilo je veoma interesantno. Kasnije smo imali jednu izložbu poznatog riječkog rusinskog slikara Vladimira Provčija i jedne naše poznate slikarice koja je u zadnje vrijeme počela se zanimati grafikom iz Harkiva, koja je imala jednu specijalnu izražaj umjetnički, a to je bila ta motanka se zove, to je grafičke slike. I tu smo isto imali jedan mali kulturni program. A u večernjim satima u 20 sati bio je jedan glazbeni koncert u sudjelovanje velikog broja sudionika iz Slovenije, iz Italije, iz mjesta iz Trsta, iz Friuli, iz Venecije, iz te regije, kasnije iz Budimpešte, znači iz Ljubljane bio je veliki zbor. Dan kasnije održana je molitva za Ukrajinu, sve poginule branitelje i civile u Grko-katoličkoj crkvi na Gornjem gradu. Kasnije smo imali u istoj crkvi smo imali koncert duhovne glazbe i na kraju druženje. Onda smo posjetili Maksimir, kao izlet smo imali malo ekskurziju gradom Zagrebom i na kraju smo završili sa izletom u Maksimir, gdje smo posjetili ova naša jezera i naročito se oni bili dojmili sa našom mogilom na Maksimiru, gdje su iz 155 mjesta iz Hrvatske donesene zemlja i koja je ta mogila, a ista je riječ mogila na ukrajinskom i na hrvatskom. Nakon koncerta u župnoj dvorani prisutne su pozdravili i Dan branitelja čestitali župnik, koji je na dar dobio vezeni ukrajinski rušnik, predsjednik društva Kobzar Slavko Burda, predstavnik veleposlanstva Ukrajine te predstavnici Ukrajinaca iz drugih zemalja.